Pa evo pogledamo što sam ja to napravio. Koristio sam staro postolje od ventilatora. Nažalost ove noge se ne mogu sklopiti, mada postoje i takvi ventilatori. Evo, ovdje postoji ova matica koja se otpusti i samo postolje ide gore dolje, a isto tako možete ga i zakretati lijevo desno. Kad se to stisne, to je čvrsto. Za prekidač sam stavio običan prekidač jer je original bio puknut. Stavio sam ovaj plastičan umetak, to sam malo izrezao skalpelom, poravnao sa tulpijom i eto, služi. Zatim sam izvadio ventilator sa propelerom vani kompletno. Ovaj ovdje dio plastični sam probušio sa šesticom svrdlom, stavio sam M6 navojnu šipku i dvije krilate matice kako bi mogao to sve otpustiti, isto tako mijenjati smjer lijevo desno. Da bi reflektor stajao čvrsto, koristio sam krilate matice, isto tako samim time možete ga pomicati gore dolje, a to možete raditi i sa ovim ovdje originalnim kotačićem, ako ga otpustite, isto tako kompletno postolje se miče gore dolje. Tako da ovaj reflektor možete koristiti praktički pod 90 stupnjeva. Naprimjer, ako radite knauf ploče, ako ih gletujete, eto, poslužit će za to. Za reflektor koristio sam halogeni reflektor kojega sam malo preuredio, a sad ću vam pokazati kako. Kupio sam ove Kob ledice na Banggoodu, bile su na akciji 50 W nekih 30 kuna. Zatim sam odrezao od lima, od profila ovih za gips, za knauf ploče, ovako jedan oblik, ovako, ovako, ovako i ovako. Tu su probušene dvije rupe koje su zavidane u reflektor, a na taj komad lima sam stavio u kod, kako se zove ta ploča, rasvjetu, LED, sa 4 vika. Izad je isto tako termalna pasta i mali hladnjak od starog kompjutera, tako da sam sve reciklirao. Naravno, vi ne morate to raditi. Eto, ja sam želio upotrijebiti ovo kućište, bilo mi je šteta ga baciti. Možete uvijek kupiti, na primjer, za 30-40 kuna reflektor od 10 W, pa staviti njega. Isto tako, ako želite više reflektora, to možete bez problema napraviti tako što probušite komad daske, stavite njega fino i na njega stavite reflektora koliko god želite. Isto tako možete ih usmjeriti u različitim smjerovima, poslije sve to spojite na kabel, da stavite ne znam koliko, na primjer 500 W na ovaj kabel, izdržat će bez problema. Tako da ono, što se toga tiče, spojite ih u seriju i to je to. Eto, toliko od mene u današnjem videu. Evo, samo da napomenem, ovakva postolja košta je oko 200-300 kuna, a vi ih možete napraviti praktički besplatno. Toliko od mene u današnjem videu, hvala što ste gledali, do sljedećeg videa, pozdrav!